Otca i Syna i Ducha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, koji je za nas umro i uskrsnuo sa svima vama. Isusom tvojim. Draga braćo i sestre, znakovito je što ste se okupili oko ovoga spomenika, kipa papi Ivanu Pavlu II, pa izgleda da je baš on danas s nama na svoj 100. rođendan. A k tome je ovdje i njegova relikvija, koja na sasvim poseban način svjedoči njegovu smrtnost i prolaznost, ali i snagu Duha Svetoga koji je u njemu, u njegovoj slabosti, ostvario veliki Božji projekt. Rodio se jedan čovjek prije 100 godina u Poljskoj. Tko bi rekao da je Bog u toga tada maloga Karola Vojtivu ugradio svoj veliki naum, koji je i za nas Hrvate imao silno veliko značenje. Kako bi izgledalo 20. stoljeće, osobito druga polovica, a osobito vrijeme osamostaljenja Hrvatske, da nije bilo toga Božjeg čovjeka? Puno je razloga da Bogu danas na 100. njegov rođendan kažemo hvala ti za dar toga čovjeka. Ali onda još jedan put, hvala tebi Ivane Pavle što si razumio usred tolikih briga što je to hrvatska sloboda, što je to što smo mi željeli živjeti kao vlastito dostojanstvo u svojoj vlastitoj domovini i što je to na koncu onda i naša Požeška biskupija koju je u slobodnoj domovini Hrvatskoj podigao. Hvala ti, Ivane Pavle. Želimo svoju zahvalnost Bogu večeras ovdje u njegovoj kapeli naše katedrale očitovati čistim i sabranim srcem. Pokajmo se za grijehe i probudimo u vjeri da možemo dostojno slaviti ova sveta tajanstva. Ispovjedam se Bogu svemogućem i vama braćo da sagriješim vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju vas da djelicu sve anđele i svete i vas braćo da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Oh,
pomolimo se. Bože, bogat milosrđem, Ti si pozvao svetog Ivana Pavla papu da vodi cijelu Tvoju crkvu. Daj nam da čvrsti u njegovu nauku, s pouzdanjem otvorimo svoja srca spasiteljskoj milosti Krista, jedinog otkupitelja čovjeka, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje dijela apostolskih. Otplovi smo iz Troade i zaputi smo se ravno u Samotraku, pa sutradan u Neapol, a odande u Naseobinu Filipe, grad prvog dijela Makedonije. U tom se gradu zadrža smo nekoliko dana. U dan subotni iziđo smo van, izvan gradskih vrata k rijeci, gdje smo mislili da će biti bogomolja. Sjedo smo i stado smo govoriti okupljenim ženama. Slušala je tako i neka bogobojazna žena imenom Lidija, prodavačica Agrimiza iz grada Tijatire. Gospodin joj otvori srce, te ona prihvati što je Pavao govorio. Pošto se pak krsti ona i njezin dom, zamoli. Ako smatrate da sam vjerna Gospodinu, uđite u moj dom i ostanite u njemu. I prisili nas. Riječ Gospodnja. Pjevajte Gospodinu pjesmu novu i u zboru pobožnika hvalu njegovu. Nek se raduje Izrael stvoritelju svojem, kralju svom neka kliču sinovi Siona. Neka u kolu hvale ime njegovo, bubnjem i citrom neka ga slave, jer Gospodin ljubi narod svoj, spasenjem ovjenčava ponizne. Pjevajte Gospodinu, pjesmu novu. Neka se sveti raduju u slavi, neka kliču sležaja svojih, nekim pohvale Božje budu na ustima, nek bude na čast svim pobožnicima njegovim. Pjevajte Gospodinu, pjesmu novu. Ste su uskrsli s Kristom,
tražite što je gore, gdje Krist sjedi s desna Bogu. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: kada dođe branitelj koga ću vam ja poslati od Oca, Duh istine koji od Oca izlazi, on će svjedočiti za mene. I vi ćete svjedočiti, jer ste od početka sa mnom. To sam vam govorio da se ne sablaznite. Izopćavat će vas iz sinagoga. Što više, dolazi čas kad će svaki koji vas ubije misliti da služi Bogu. A to će učiniti jer ne upoznaše ni Oca ni mene. Govorio sam vam ovo, da se kada dođe vrijeme sjetite da sam vam rekao. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Draga braćo i sestre, želio bih vam pismom Poljske biskupske konferencije za 100. obljetnicu rođenja pape Ivana Pavla II. Prikazati njegov lik. Ali prije nego li vam pročitam najveći dio toga pisma, želio bih se s vama zaustaviti kratko pred Božjom riječju koju smo navijestili. Jer u njoj prepoznajemo onu nutarnju dimenziju u kojoj se ostvarivao život pape Ivana Pavla II. Od njegova rođenja do smrti. Čuli ste kako je po zapisu svetoga Luke u dijelima apostolskim, u današnjem ulomku, sveti Pavao stigao u grad Filipe u Makedoniji, a zove se grad Filipe po Filipu, onome ocu Aleksandra Velikoga. To znači grad važnih ljudi, velikog Aleksandra. I tu, kaže pisac sveti, nisu našli sinagogu. Ili su se Židovi posvjetovnjačili, pa im više ni sinagoga nije trebala, ili ih ondje nije bilo. Manjak Božje riječi. Dolazi Pavao i on navješta Božju riječ, onu najsnažniju, najpresudniju, Isusa Krista. I kaže sveti Luka da je među onima koji su slušali svetoga Pavla bila i neka bogata skrletarica, dakle žena koja se bavila proizvodnjom skrleta. Lidija, prodavačica grimiza, skrlet. I ovo je sad najvažnije što je zapisao Luka. Njoj, Lidiji, Gospodin otvorio srce, te ona prihvatila ono što je Pavao govorio. Kakvi su li vam to događaji? Kad Bog nekome otvori srce, da on onda nije srcem gluh za ono njegovo Božje, pa sa svom spremnošću prihvati to što je Božje,
i od toga živi, zato Božje umire i u tom smisao nalazi. Kako li je Bog bio velik kad je otvorio srce mladoga Karola Vojtile, pa se onda u njemu, u Karolu, ostvarivao Božji naum, ne samo o njemu, o Karolu Vojtili, nego, molim vas, i o nama u Hrvatskoj. Otvorio mu Bog srce. Bože, hvala ti za to Vojtilino otvoreno srce. Odmah je pitanje, kakvo je naše srce, koliko je otvoreno za Boga, koliko ga razumijemo, koliko ga prihvaćamo, koliko s njime računamo, koliko od tog Božjeg živimo. To Vojtilino srce nije samo ostalo otvoreno za Boga, nego opredjeljeno do kraja za Boga, za Isusa Krista, tako da ono što čujemo u Evanđelju također se ostvarilo na njemu. Isus reče svojim učenicima, kada dođe branitelj, kojega će vam poslati Otac, Duh istine koji od Oca izlazi, On će svjedočiti za mene i vi ćete svjedočiti jer ste od početka sa mnom. Kakvog li svjedoka 20. stoljeća u Ivanu Pavlu II? Svjedoka u kojemu je Duh branitelj, dakle onaj Duh Isusov koji je njega branio od zloga, optužbi zloga, koji ga je osposobio da i on bude svjedok. Duh svjedoči tko je Isus Krist u njemu, a on svjedoči dalje tko je Isus Krist u njemu. Otvoreno srce za Boga, ovdje koje svjedoči za Boga, i to znadete na koji sve način. Biskupi će nam poljski sada kazati kako su oni vidjeli to Vojtilino svjedočanstvo, svjedočanstvo života. Ovako poljski biskupi pišu za današnju prigodu. Slavimo 100. obljetnicu rođenja svetog Ivana Pavla II. Koji je ugledao svijet 18. svibnja 1920. godine u Vadovicama. Ovaj veliki svetac dao je neprocjenjiv doprinos povijesti naše zemlje, Europe, svijeta i povijesti sveopće crkve. Mnogo je rečeno i napisano o Karolu Vojtili, a njegova je biografija dobro poznata, može se gledati i u raznim filmovima. U ovo teško vrijeme za sve nas, kada se borimo s pandemijom koronavirusa, koja stavlja u pitanje budućnost naših obitelji i društva, vrijedi se zapitati što bi nam danas rekao Ivan Pavao II. Kakvu bi poruku poslao svojim sunarodnjacima i svima drugima u svijetu u svibnju ove 2020. godine. Prvo nam padaju na pamet riječi koje nam je izrekao papa u homiliji prilikom otvaranja svoga pontifikata. Ne bojte se, otvorite, što više širom rastvorite vrata Kristu. Njegovoj spasiteljskoj moći otvorite granice država, gospodarske i političke sustave, široka područja kulture, civilizacije i razvoja. Ne bojte se, Krist zna što je u čovjeku. Samo On to zna. Pišu dalje biskupi, da, Krist zna ono što svatko od nas nosi u sebi. On savršeno poznaje naše radosti, brige, nade, strahove i čežnje. Samo On može odgovoriti na pitanja koja si danas postavljamo. Sveti Ivan Pavao II. Bio je čovjek čiji je život jasno pokazao patnju i neizvjesnost za sutra. Njegov put do svetosti vodio je kroz niz teških životnih iskustava, poput prerane smrti njegove majke ili zločina Drugog svjetskog rata. Prihvatio je te događaje s vjerom da Bog na kraju vodi ljudsku povijest, a smrt nije stvoriteljeva želja. Da je poljski papa živio danas, sigurno bi razumio ljude koji su u izolaciji i karanteni,
Molio bi za bolesne, mrtve i njihove obitelji. Sam je više puta bio bolestan i patio u uvjetima izolacijske bolnice, bez mogućnosti da slavi misu s vjernicima. Njegov brat Edmund umro je u dobi od 26 godina kao mladi liječnik, kad ga je zarazio jedan bolesni pacijent dok mu je pružao pomoć. Na njegovom nadgrobnom spomeniku stoji natpis: dao je svoj mladi život kako bi pomogao ljudskoj patnji. U spomen na svog starijeg brata, naš sveti papa držao je medicinski stetoskop na svom stolu. Sveti Ivan Pavao II. Razumio je i cijenio rad liječnika, medicinskih sestara i drugih medicinskih radnika, za koje je često molio i s kojima se susretao. Put prema svećeništvu Karola Vojtive započeo je tijekom Drugog svjetskog rata. Zajedno sa svojim sunarodnjacima bio je žrtva dvaju totalitarnih sustava, nacionalsocijalizma i komunizma. Oba su odbacila Boga. Oba su bila oslonjena na prezir i mržnju prema drugome. Oba su ljudima oduzela slobodu i dostojanstvo. Oba su unosila strah i smrt. Oba ova sustava radila su na tome kako bi istrijebila poljsku inteligenciju i pretvorila poljsku naciju u robove. U to je vrijeme mladi Karol Vojtiva bio radnik u rudniku kemijske tvornice Solvay u Lagnjemniki kod Krakova. Sljedeće poglavlje životne knjige svetog Ivana Pavla II. Jest njegova služba kao svećenika i biskupa u Krakovu. Nakon dvije godine studija u Rimu postao je župni vikar i kateheta u župi u Njegovici, a nakon toga djelovao je u Krakovu. Predavao je u sjemeništu i na sveučilištu. Dana 29. rujna 1958. zaređen je za pomoćnog biskupa u krakovskoj nadbiskupiji, a 1964. postao je metropolit i nadbiskup u Krakovu. Aktivno je sudjelovao na svim sjednicama Drugog Vatikanskog sabora. Papa Pavao VI. Postavio ga je 1967. kardinalom. Za vrijeme komunističkog režima snažno je branio kršćanske vrijednosti. Otvoren za dijalog, u svakom čovjeku vidio je brata. Neprestano je pozivao na poštovanje dostojanstva svakog ljudskog bića. Zračio je pastoralnim zanosom. Puno srca posvetio je radu s mladima, studentima i mladim bračnim parovima. Putovanja u planine, skijanje, kampovi u prirodi služili su mu da ljude približi Bogu. Šalio se, slušao i podučavao, postavljajući visoke ciljeve i zahtjeve mladima. Otkrivanje Krista najljepša je avantura u vašem životu, rekao je najprije mladima u Poljskoj, a potom i širom svijeta. I tako je došao povijesni dan, 16. listopada 1978. kad je kardinal Karol Vojtiva izabran za papu. Sveti Ivan Pavao II. Propovijedao je evanđelje cijelom svijetu. Pohodio je 132 zemlje i oko 900 mjesta. Njegovo učenje nije izgubilo na vrijednosti. Stoga se isplati posegnuti za tim učenjem, posebno putem interneta i društvenih medija, koristeći mogućnosti koje nudi nova tehnologija. Već 2002. godine papa je pozvao cijelu crkvu da krene duboko u ciber prostor, u ciber svijet. Dakle, danas govorimo o digitalnom svijetu. Zauzimajući se za poštivanje prava svake ljudske osobe, papa je branio najslabije i ranjive. Danas, kada se za vrijeme pandemije koronavirusa svijet bori za svaki ljudski život, treba se prisjetiti da Ivan Pavao II. Tražio zaštitu ljudskog života od začeća do njegove prirodne smrti. Naglasio je da na nijednom području života građansko pravo ne može zamijeniti pravilno oblikovanu savjest.
U vrijeme kad mnogi izražavaju zabrinutost zbog demografskih promjena, depopulacije i starenja Europe, njegove su riječi i dalje valjano upozorenje. Narod koji ubija vlastitu djecu, narod je bez budućnosti. Za mnoge ljude svjedočanstvo o istinitosti Evanđelja koje sveti Ivan Pavao II. Pružao svijetu najuvjerljivije je bilo kad se morao osobno nositi s patnjom i bolešću, a na kraju svoga života suočiti sa smrću. Prvo se susreo s iskustvom velike patnje prilikom pokušaja atentata na njega 13. svibnja 1981. Kardinal Stanislav Điviš, dugogodišnji osobni tajnik svetog Ivana Pavla II. I svjedok njegove svetosti, prisjetio se ovog izuzetno dramatičnog vremena i napisao: "Sjećam se da je u vrijeme atentata na trgu svetog Petra papa ostao miran i pribran, iako je situacija bila dramatična i prijetnja njegovom životu bila ogromna. Na moje pitanje potvrdio je da osjeća bol uzrokovanu ranama, pokazao mi je i njihova mjesta. Međutim, ne možemo govoriti o bilo kojoj panici. Prije nego što je izgubio svijest, povjerio se Mariji i rekao da oprašta onome koji ga je upucao." Posljednjeg dana svoga zemaljskog hodočašća, 2. travnja 2005. Ivan Pavao II. Bio je pun unutarnjeg mira i predanosti u volju Božju. Kao što se kardinal Điviš prisjeća, papa je bio uronjen u molitvu, bio je svjestan svoga stanja i onoga što mu se događa. Zamolio je da mu se pročita ulomak iz Ivanova evanđelja. Oprostio se od svojih suradnika, među njima i od kardinala Jozefa Ratzingera, sestara koje su pazile na njega i fotografa Artura Marija. Kad smo slavili misu, on je bivao sve slabiji, sa sve manjom sviješću, spreman ići u očevu kuću. Za vrijeme pogreba Ivana Pavla II. 8. travnja 2005. godine, vjetar je snažno puhao i zatvorio evanđeosku knjigu na njegovu kovčegu, kao da je zatvorio knjigu njegova života. Na kraju obreda vjernici okupljeni u svetom Petru uzviknuli su: "Santo subito", odmah svetac. Na taj su način tražili od crkve da objavi ono što su sigurni: ovaj papa uistinu je svet čovjek. Papa Franjo, koji je kanonizirao Ivana Pavla II. U uvodu knjige objavljene u Vatikanu ovih dana povodom 100-godišnjice rođenja poljskog pape, priznao je: "Mnogo sam ga puta kao svećenik i biskup promatrao te molio za dar vjernosti evanđelju koje je on svojim životom svjedočio." Nakon smrti svetog Ivana Pavla II. Ljudi iz cijelog svijeta neprestano mole na njegovu grobu u bazilici svetog Petra. Preko njega oni od Boga traže potrebne milosti. Pridružimo im se i mi i molimo po njegovu zagovoru na nakane koje duboko nosimo u srcu. Pomolimo se za svoju domovinu, za Europu i cijeli svijet. Pomolimo se da se pandemija okonča, za bolesne, mrtve i njihove obitelji, za liječnike, medicinsku službu i sve nas koji stavljaju u opasnost svoje živote za našu sigurnost. Neka nam 100. obljetnica rođenja poljskog pape bude poziv na bratstvo i zajedništvo. Neka to bude izvor nade i povjerenja u Božje milosrđe. Sveti Ivane Pavle, moli za nas. Amen. Sjedinjenim
s dragim i svetim papom upravimo sada svoje molitve Bogu Otcu svemogućemu, kojemu je On cjelovitim predanjem života služio. Gospodine, vodi i jačaj svoju crkvu na čelu s papom Franjom, kako bi vjerna Tvojoj riječi bila svjedokom Tvoje ljubavi za svakog čovjeka. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, pomozi da svi mi, vjernici Požeške biskupije, koju je utemeljio sveti Ivan Pavao II, zajedno s biskupom Antunom, uvijek jačim žarom ostvarujemo preslavno djelo evangelizacije, kako je to želio naš sveti utemeljitelj. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, u nama koji smo se sabrali slaviti spomen čin muke, smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, pobuđuj zahvalnost za sve ono što si po svetom papi učinio za naš hrvatski narod i cijeli svijet. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, zagovorom svetog Ivana Pavla II, probudi u našim mladima, napose ovogodišnjim krizmanicima i maturantima, poziv da Te slijede u svećeničkom i redovničkom zvanju. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, privedi u nebesko zajedništvo s Tobom sve naše pokojne, napose one koji su nam bili prvi svjedoci vjere. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Svemogući Bože, iskazao si se velikim u papi Ivanu Pavlu II, njegovu svjedočanstvu i trpljenju do kraja života. Po njegovu zagovoru primi nam molitve i pomozi da poput njega u svojim životnim situacijama budemo svjedoci cjelovitog predanja tebi, Bogu živome, koji si u Sinu svome Isusu Kristu pobjedio smrt, te On živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svoje svijete crkvi. O spomenu svetog Ivana Pavla, prinosimo ti, Gospodine, žrtvu hvale.
da nas izbaviš od sadašnjih i budućih zala, po Kristu Gospodinu naše. Gospodin s vama. I s tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito u ovo svečanije slavimo, kad je Krist žrtvovan naš vazmeni jaganjac. Prinosom svoga tijela u pravoj žrtvi na križu ispunio je starozavjetne žrtve, predao sebe za naše spasenje, te ostaje zauvijek i svećenik i oltar i žrtveni jaganjac. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosnom vazmenom radošću, a i višnje sile i s njima anđeoske vlasti zajedno pjevaju pjesmu tvoje slave, kličući bez prestanka. Uistinu, svet si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi,
Ovo je kalež moje krvi novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo. Tvoje uskrsnuće slavimo. Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći, dakle, spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja. I zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršio u ljubavi zajedno s Papom našim Franjom, sa mnom Tvojim nevrijednim slugom i sveukupnim svećanstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju. Privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. S blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zarušnikom, s blaženim apostolima, sa svetim Ivanom Pavlom i sa svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine,
Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja tvoja, ti koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama. Jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Tijelo Kristovo sačuvalo me za život vječni. Kristova sačuvala me za život vječni. Amen. Thank you.
Pomolimo se. Gospodine Bože naš, neka ova pričest ojača u nama žar ljubavi kojom je bio prožet sveti papa Ivan Pavao, da se neprestano zalažemo za tvoju crkvu, po Kristu gospodinu naše. Pri slušetku ovog svetog slavlja, zahvalni za rođenje Ivana Pavla II. Prije 100 godina i sve ono što je on učinio, molimo gospodina da i mi sjedinjeni s njime rastemo u vjeri, nadi, ljubavi i svjedočanstvu svoga života. Ovdje pred relikvijom ta naša molitva postaje jača. Pred djelićem krvi njegove u kojoj je bio na svoj način njegov život vjere, kojega je cjelovito darovao Bogu. Sve mogući Bože, u svetom Ivanu Pavlu II. Papi, utemeljitelju Požeške biskupije, darovao si nam mudroga učitelja, vrednoga pastira, snažnoga svjedoka tvoje istine o čovjeku i velikoga prijatelja hrvatskoga naroda. Zahvaljujemo ti što si ga u ljubavi za crkvu obdario milošću da bude dionikom spasonosnog trpljenja tvoga sina, nepokolebljivu nadiju uskrsnuća. Daj da po njegovu zagovoru širom otvorimo vrata Kristu u osobnom i obiteljskom životu, u svojoj župi i biskupiji, te da neumorno izgrađujemo civilizaciju ljubavi i promičemo kulturu života po Kristu gospodinu našem. Amen. Posebnom djetinjom odanošću sveti Ivan Pavao II. Volio je Isusovu majku i cijelog svoga života to očitovao. Sjedinjeni s njime pozdravimo Isusovu majku pjevajući Kraljice neba raduj se. Yeah.
veseli se i raduj se, Djevice Mario, aleluja. Pomolimo se, Bože koji si se udostojao razveseliti svijet uskrsnućem Sina svoga, Gospodina našega Isusa Krista, daj molimo te da po njegovoj majci, Djevici Mariji, postignemo radosti vječnoga života, po istom Kristu, Gospodinu našem. Na različite načine Papa Ivan Pavao II. Postao je naš, ali osnutkom Požeške biskupije na poseban način je postao našim članom. To označuje i ova njegova kapela u našoj katedrali s njegovim ovim velikim likom, ali i s njegovom relikvijom. On je, uvjeren sam, molitelj s nama i za nas, da biskupija koju je on osnovao i njezini vjernici ne zalutaju, nego ostanu na Isusovom putu i budu njegovi svjedoci. Pridružimo se papi molitelju često u ovoj našoj kapeli, u ovoj njegovoj kapeli, i molimo pred njegovom relikvijom za osobne, ali i za naše zajedničke potrebe. I neka tako njegova prisutnost bude ovdje na svoj način življena u zajedništvu s vama, s nama, u toplini njegova i našeg vjerničkog srca, da rastemo njegovim zagovorom u onome što je Božje, lijepo, pobjedničko. To je to trajanje svetih i služenje svetih u crkvi, osobito u ovakvoj situaciji kao što je naša Požeška. Zahvaljujem vama, braćo svećenici, na sudjelovanju, kao i svima vama, vjernicima, što ste ovom svetom misom željeli iskazati svoju odanost i blizinu našem svetom papi Ivanu Pavlu II. Neka vas prati njegov zagovor i Božji blagoslov koji zazivam. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno. Od sada i do vijeka. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog. Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bog